Evo, doveli smo vas na nama jako poznato skijalište, mjesto gdje se stvaraju svjetski skijaški šampioni. Pa tako i svi naši najbolji skijaši. Ali Hintertux je i više od toga. Pa hajmo pogledat. Hajmo. Da, Hintertux je definitivno više od toga. Iako se ovdje pripremaju i treniraju brojne reprezentacije i skijaški klubovi, ovo je mjesto gdje dolaze rekreativci, borderi i skijaši iz cijelog svijeta. A tako možete tijekom vožnje u gondoli čuti razne svjetske jezike. Od Ljubljane je udaljen 350 km, od Zagreba 490, Beograda 885 i od Sarajeva 890 km. Do Špitala vodi autocesta, a zadnjih 200 km vozit ćete brzom regionalnom cestom. No, kada stignete na vrh, obavezno se popnite na vidikovac posljednje stanice gondole, jer tu vas čeka spektakularan pogled. I mi smo si uzeli nekoliko trenutaka za uživanje u panorami, kakvu možete doživjeti samo na ovakvim visinama. A sada skije pod noge i idemo. I evo nas na samom vrhu Hintertuxer glečera, na točno 3250 metara. Trebalo nam je oko 40 minuta, presjedali smo na tri različite gondole, ali evo, stigli smo. Nije nas dočekalo, kao što vidite, prekrasno vrijeme, ali Bože dragi, na glečeru smo, uživamo i uživat ćemo. Iva, odveo bi te na jedno mjesto. Ajde, idemo. Ajde. Iva, ti je poznata ova polazišna točka na Tuksu? Naravno da je. Evo, nalazimo se na vrhu Gefrorenevanda. Ovo je staza gdje sam provela većinu svojih natjecateljskih dana. A iza mene, kao što možete vidjeti, ovdje se pripremaju i mnoge druge reprezentacije, a između ostalog i naši najbolji skijaši. Ajmo se mi riješiti ruksaka i malo se odskijati. Ajmo. I dok se Iva i Davor prisjećaju svojih natjecateljskih i trenerskih dana, podsjećamo vas da smo na glečeru. Tu je vrijeme doista čudljivo, tako da iz sunca možete uletiti u maglu i obratno, pa vam preporučamo oprez. Staze na Hintertuxu su raznolike, od vrlo strmih do onih koje bismo mogli nazvati poligonima za vježbanje skijaških vještina. Ako ste kao mi nađete na skijanju krajem jeseni, očekujte i veću gužvu na stazama, a ovisno o vremenskim uvjetima, odnosno temperaturi, adekvatno će biti i stanje snijega. Uvijek je bolja opcija birati dane u tjednu, jer čak i na glečerima vikend je definitivno vrijeme veće i gužve. Još kad nadodate skijaške klubove koje ovdje treniraju, možete očekivati razrovanije staze, pa ne bismo preporučivali početnicima dolazak bez iskusnih učitelja skijanja. Bolji skijaši će se ovdje lakše snaći, a uvijek se nađe i neka staza koja će vam odgovarati. Sedežnice i vučnice su novijeg datuma i dosta brze, pa nema većih čekanja. Stoga možete dobro iskoristiti svoj ski pas koji košta 65 eura za cijeli dan. Mladi i djeca plaćaju manje, a interesantno je da se nude ski karte od 11 sati po cijeni od 57,5 eura, zatim od 11.45 po cijeni od 48 eura i od 14 sati po 33 eura. Detaljnije cijene možete pronaći na službenoj web stranici. Kao što možete vidjeti, u kasnu jesen, dok još nizinska skijališta nisu otvorena, ovdje se stvaraju poprilične gužve što dovodi do malo razrovanijih staza. Da, ima puno ljudi, ali s obzirom na infrastrukturu nema puno čekanja na žičarama, što je super. A mi sad idemo popit kavu da se malo zgrijemo. Ajde. Restorana i kafića ovdje definitivno ne nedostaje. Samo je pitanje vašeg osobnog izbora ili gdje ste se trenutno našli. U svakom slučaju, nećete ostati ni žedni ni gladni. Evo, našli smo jedno prekrasno mjesto uz lijepi pogled na Hintertux. Idemo se tu malo krepiti, a? Može, ajmo. Iva i Davor odabrali su Ferner House, moderno uređenu kuću sa nekoliko šankova s velikim izborom svih vrsta toplih i hladnih pića. Ovdje se možete dobro ugrijati uz vatru u kaminu i odmoriti oči od blještanja sunca i snijega u ugodnoj atmosferi.
Naravno, tu je i samoposlužni restoran sa širokim izborom dobre hrane. Evo ga, okrijepili smo se, malo smo se zgrijali. Nalazimo se na trećoj, između druge i treće međustanice u restoranu koji se zove Fenerhaus na 2600 metara. Ponuda je raznolika, zanimljiva. A što misliš o cijenama? A cijene? Cijene su prilično onakve kako, gdje se nalazimo. Dakle, nalazimo se u Tirolu, u Austriji, na 2600 metara, kak si rekla. Možete si pojest nešto za 10 eura, nekakav gulaš supe, popit nekakvu kavu za 3,5 do 5 eura, ali ako hoćete nešto malo ozbiljnije pojest, treba ćete izdvojiti barem 20 eura, ako ne i više. Dakle, do 30 eura vjerojatno će biti dovoljno da se zaista lijepo i ugodno okrijepite. Nakon što su lagano prezalogajili, Iva i Davor se odlučili još malo uživati na terasi uz toplu čokoladu i čaj. Osim što su guštali u pogledu, ponovo su se aklimatizirali na hladnoću glečerskog zraka. No da ne bi izgubili previše vremena, nastavljamo sa istraživanjem skijališta. I dalje nas prati čudljivo glečersko vrijeme, ali nipošto nam ne kvari doživlje jer na raspolaganju imamo staze u ukupnoj dužini od 60 km. Od toga je 14 km plavih, 35 km crvenih i 11 km crnih staza. Uvjereni smo da je to sasvim dovoljno za sve nivoje skijaških znanja. Mi većinom skijamo po crvenim stazama kao i najveći dio skijaške populacije, a ovdje su crvene i najzastupljenije. I konačno dolazimo do dijela skijališta koji smo tražili. To je Snow Park, mjesto za ljubitelje adrenalina. Tko zna i voli, ovdje može uživati u raznim ratolomijama i trikovima na railovima, halfpipe-u i skokovima. Moramo napomenuti da ima i mjesta za skijanje u dubokom snijegu, ali tu vas naravno pozivamo na oprez. Dodatna atrakcija je i ledena špilja. Otvorena je za posjet svaki sat od 10:30, a ulaz se naplaćuje 26 eura za odrasle i 11 eura za djecu do 11 godina. Ali mislimo da se isplati, jer ovo nemate priliku vidjeti na svakom skijalištu. Sva gravitirajuća mjesta smještena su u usjek među planinama i nude uistinu raznolike vrste smještaja. Obzirom na posljedice pandemije i trenutačne energetske i geopolitičke situacije, cijene su porasle, pa se treba dobro informirati o ponudi. U svakom slučaju, možete birati od luksuznih hotela sa svom pripadajućom ponudom do povoljnijih apartmana, a u svakom ćete mjestu biti udaljeni svega par minuta do prve trgovine i kafića ili restorana. Tu je naravno i nezaobilazni apres-ski. I time polako završavamo naš posjet Hintertuxu. Možemo reći da nas je glečar lijepo ugostio, no čujmo dojmove od Ive i Davora. I evo, lijepo smo se naskijali na Tuxu, ha? Jesmo, da. Super je bilo. Činjenica je da ovaj gornji dio glečera nije baš preporučljiv za početnike, ali zato dođite ovdje na zimu jer sigurno sam da će svako naći poneku stazu za sebe bez obzira na skijaško znanje. Da, Hintertux zaista zimi zasjaji. Da, evo ljudi, s ovime smo završili svoj posjet Hintertuxu, a mi se vidimo na sljedećem skijali. Bok. Bok. I na kraju smo vam sačuvali još par kadrova za čisto uživanje u ljepoti prirode.